Da bismo mogli pomoći sebi i drugima, potrebno je poznavati zapravo tko smo. Zanimljiva su dva pitanja u tom pogledu. Jedno je pitanje tko je čovjek. I onda možemo razmišljati, dakle, svaki čovjek je to, to, to. Ima svoj početak i kraj ovdje na zemlji. Došao je i našao je sve ovdje. Dakle, nijedan čovjek nije započeo ovu zemlju. Nijedan čovjek nije od nas započeo Hrvatsku, ni Europu, niti svemir. Mi smo ju našli. Svaki čovjek će konačno otići s ove zemlje i svaki čovjek je postavljen u istu situaciju da treba činiti dobro i izbjegavati zlo. Ali nije isto pitanje kad kažem tko je čovjek. Nije isto pitanje kad se pita, ali tko sam ja? Što tebi znači da ako 1000 ljudi dođe u nebo, a ti odeš u pakao? I što vrijedi ako je svima danas dobro, a ti umireš od boli i patnje? Dakle, tko sam ja? I što vrijedi ako si sve ljude spasio, a sebe upropastio? Zato prvo što trebaš u životu načiniti, sebe spasi. Nemoj druge tjerati na ispovjed, nego najprije idi ti. Nemoj druge učiti moliti, najprije ti nauči moliti. Idi ispred njih. Budi im pastir. Budi im učitelj. Budi im, dakle, čovjek koji poput trenera ide ispred i uči ono što on zna, uči druge. U tome je zapravo naša situacija gdje trebaš najprije poznavati sebe. Tko sam ja? Jesi li muško ili si žensko? Jesi li mlad ili star? Jesi li sretan ili depresivan? Jesi li mudar ili glup? Da li si negativan ili pozitivan? Vjeruješ li u dobro ili u zlo? Stvaraš li oko sebe neprestano vrtuljke i neprestani prostor zla, straha i tjeskobe, ili stvaraš oko sebe neprestano ozračje optimizma, uspjeha, dobrote? Kakav si čovjek? Tko sam ja? Ja sam važan, prijatelji dragi. Ako ja ne napredujem, ja vama nemam što reći na ovoj emisiji. Ako ja nisam naučio stvari, ako ja nisam sebe oslobađao, ako ja nisam činio na sebi, šta vrijedi vama govoriti? Ne možeš iz knjiga nešto naučiti i govoriti drugima, to je smiješno, niko ti to neće prihvatiti, niko ti neće vjerovati. Jer da bi ti nekog učio, moraš biti svjedok. A svjedok je čovjek koji je naučio od svojih učitelja, a onda išao provesti u praksu i onda rekao, dragi učitelju, ovo ti ne vrijedi. Krivo si rekao, ne paše. Ne stvara ono što si rekao. Ovo da, ovo da. Tada postaješ, dakle, svjedok. Isus kaže, bit ćete mi svjedoci. Dakle, nije moja vjera i nije moje čovještvo u tome da ja znam kakav sam, nego da činim sebe, da stvaram sebe, da ne prestano mijenjam sebe. Samo što sam na sebi promijenio, to može koristiti drugima i to mijenja svijet. Potom je svijet bolji. Svaki od nas, dakle, mora biti svjestan da je pozvan u tom smjeru samo raditi. Tko sam ja? Jesam li ja spašen? Je li u meni Duh Sveti? Jesam li ja mudar čovjek? Govorim li ja pozitivno ili negativno? Da li ljudi od mene žele učiti ili ne? Da li bježe od mene? Ili čeznu da se sastanu sa mnom? Ko sam ja? Najprije sebe. Najprije pogledaj, živiš li ti? Najprije čovjeka spasi u sebi. Najprije oživi u sebi ono vječno. Najprije se ti poveži sa stvoriteljem. Tad se pitaj tko je čovjek. I tad ćeš sve saznati. Ne drugačije. Svi filozofi su uvijek pitali tko je čovjek. I ostali su nezapaženi u povijesti. Samo ko je takav bio, poput recimo jednog Sokrata, pa i Platona, koji sebe mijenjao, onda
i razmišljao o tome, jer je vidio iz prakse što se događa i onda je svaka njegova riječ odzvanjala praksom, konkretnošću i uvjeravala. Samo takvi ljudi su mogli mijenjati svijet i sve drugo. Zato na početku mora uvijek biti pitanje tko sam ja. Kakav sam ja? Kamo ja idem? Gdje sam ja do sad bio? Kakav ja želim postati? Što želim od sebe učiniti? Jer u tebe su neizmjerne, neizrecivo velike mogućnosti. U tebi su talenti koji čekaju da se razviju. Ti si prekrasno sjeme koje treba zasijati. A siješ ga kad počneš konkretno raditi, djelovati, vjerovati, činiti. Iz dana u dan. To je jedno. I kad se tako postavljamo pitanje, onda se pitamo, a odakle smo krenuli mi? Kao prvo, sjetimo se da je, ama baš svaki čovjek, od prvog Adama do danas, do tebe i mene, ama baš svaki čovjek je izišao od muška, muža i žene, od oca i majke. Ama baš svaki. I kao što rekao smo zadnji puta, svaki čovjek nosi u sebi ženske i muške gene. Svaki od nas je i muškarac i žena, da tako kažem. Ali samo u temelju, u korijenima. Od oca si i od majke. I zato smo rekli, ne može samo majka, ne može samo otac odgojiti dijete. Bez oca i majke djeca postaju teški bolesnici. Jednostrani. I ne možeš odgojiti svoje dijete. Nema te škole i nema tog doma. Ako se vi rastavite, ako se u braku svađate. Pripovedam, jedan prijatelj kaže, kad se žena i ja svađamo, naša djeca počnu vikati i onda bježe iz kuće. Čekaju da mi prestanemo. Jer djeca su tata i mama u jednom, prijatelji. Muž i žena vide u svome djetetu da su oni jedno. Kao što kaže Biblija, stvori Bog čovjeka na svoju sliku, stvori ga kao muško i žensko i nazva ih čovjek, ne ljudi. Muško i žensko nisu ljudi, nego čovjek. I to sa u djetetu vidi on čovjek. To smo prošli put govorili. Ovaj puta vas želim uputiti na još jednu činjenicu. Da u svakome od nas živi čitavo čovječanstvo. Naglašavam, čitavo čovječanstvo. Jer gledaj, ti si izišao iz utrobe tvoje majke. To što je u utrobi tvoje majke nastalo, to je od tvoga oca. On je inicirao tebe. Ali pazi, tvoj otac i majka su opet iz svoga oca i majke. Njihovi svoga. Nitko nije mimo oca i majke. Mimo spolnosti oca i majke. Niko nije nastao. To znači od prvog čovjeka do zadnjega. I tu nema iznimke, prijatelji. Ne možemo reći zato, pa Crnci možda nisu. Južnoamerikanci možda nisu. Indijanci nisu. Nema razlike. Svaki Crnac, svaki Indijanac, svaki Indijac, svaki Kinez, svaki je jednako kao i ti i ja, od oca i od majke. I njihovi roditelji su od drugog oca i majke, od oca majke, oca majke, oca i majke. Gdje je početak? Nažalost, tamo gdje je počeo istočni grijeh. Ali ako se pitamo zašto neuroznanosti danas kažu da u svakome od nas počiva znanje čitave ljudske povijesti. Mi u sebi imamo sve što god su ljudi ikad znali. U tebi je to. Normalno, jer je preko toga oca i majke prešlo u tebe. Oni su primili od svojih, one od svojih, oni od svojih. I ako se pitamo naraz odakle zlo baš u svakom čovjeku, kako to da se malo dijete već rodi i zločesto je? Normalno, od prvog Adama primili su i to je došlo do tebe i do mene. I nema iznimke, niko nije bez grijeha. Ako kažemo da je Marija bez grijeha začeta, to je zato što je Bog uzeo od nje to zlo da bude iznimka, da bude Kristovom krvlju i Kristovom žrtvom oslobođena. A Isus, jer je Bog, nije mogao primiti grijeh na sebe, bio nama u svemu jednako osim u grijehu. Ali svaki, baš svaki od nas je u tome, dakle, i zlo i dobro je u nama. I nema iznimke, nema razlike.
Probajte samo gledati, dakle, to je čitava rijeka, jedino drugo, samo uvijek izlaze iz utrobe majke, iz utrobe majke, iz utrobe majke, iz utrobe majke. To je strašno. I odmah mislimo, dakle, na to kako smo zapravo konačno svi od stvoritelja. I kako svaki čovjek poznaje stvoritelja. Jer Adam je prenio i Eva, prenijeli su nam to znanje. Oni su svaki dan razgovarali sa stvoriteljem. I oni su nama prenijeli to iskustvo. I to znanjemo, zato svi se mi rađamo sa znanjem o Bogu. Kako to filozofi i proučavatelji religija znaju reći, čovjek je, kaže, nepromjenjivo religiozan. On se ne može promijeniti, on mora biti religiozan, ne može biti drugačiji. Čovjek zna za Boga. I zna se za ono, za eksperiment koji je pravio Jean-Jacques Rousseau, da odvojio dijete od malena, kaže, sigurno vidjet će da on neće vjerati u Boga, jer kaže, roditelji sigurno nama unesu tu sliku Boga. I dijete pusti da raste u jednom vrtu, da mu niko nikad nije smio govoriti o Bogu. Kaže, jednog, kad dijete imalo 2-3 godine, nađe ga pod jednim stablom gdje kleči, pita, što radiš? Molim se Bogu. Kojem Bogu? Ko ti je pričao Bogu? Niko mi nije pričao. Pa zar ti ne znaš da postoji Bog? Ateisti se ne bi bunili protiv Boga i ne bi rekli da su ateisti kad ne bi znali za Boga. Agnostici ne bi mogli pričati da su agnostici, to znači da ne poznaju Boga kad ga ne bi poznavali. Znaju ga. Prema tome, kad tako promatrate, vidite, povijesno, to je zanimljivo. Mi smo kao jedna veličanstvena rijeka. Od stvoritelja smo, dakle, Adam i Eva. Oni su razgovarali sa svojim stvoriteljem svaki dan. Poslije podne, kaže, za poslije podnevnog povjetarca, s tim su pili crnu kavu, vjerojatno, i uživali. I od njih je, dakle, poteklo Kain i Abel na sve drugi, sve do dana današnjega. I sve to znanje, kako zlo od Adama i Eve, tako dobro od Boga, prelazi i svi mi to imamo u sebi. Ti imaš u sebi neizmjerno velike sposobnosti, prijatelju, dragi. To je jedno. I to ono što nam je potrebno znati, kako ne smijemo se igrati sa istospolnim zajednicama i proglašavati brakovima i slično, kako uništavamo djecu. Nemamo prava zapravo maltretirati, ubijati i činiti bolestima našu djecu i buduće generacije ove zemlje. Nemamo prava. Budimo razumni, trezni. Dvojica istospolnih koji su u zajednici, oni su prijatelji zajednica i mogu si bilo kako zakonski napraviti da se nasljeduju, ali nikad ne mogu biti brak. I ne može im se dati dijete da odgaja. Jadno dijete. Zamislite to maltretiranje, to ubijanje tog djeteta. To dijete ima strane ljude ispred sebe. Ni otac, ni majka, ni muško, ni žensko. Od njih ne može primiti ništa jer od njega nisu rođeni. Nikakve gene nema od njih. Nikakve sličnosti, nikakvog osjećaja. Pa to dijete mora umrijeti već odmah. I poznato je koliko bolesnika u Švedskoj i drugdje. U Americi je upravo takvih brakova bilo. Da se mora prekinuti s time. Moramo biti razumni, znanstveni. Ne smijemo dopustiti da nas ideologije kvare, da budemo nerazumni. Drugo što je jako važno ovdje saznati, a to je da svi izlazimo iz spolnih organa čovjeka. Pazite, mi se tako igramo spolnim organima, tako psujemo spolne organe. Mi tako griješimo, na stotine načina se griješi to. Psujemo majčine spolne organe, psujemo očeve. O Bože moj. A pazite, samo u spolnim organima se nalazi život. Samo tu je novi čovjek. U ocu i u majci, u njihovoj spolnosti je novi čovjek koji će se roditi. A čovjek je vrhunsko biće ove zemlje. I ne smijemo prljati, dakle, to mjesto čovjekova tijela, prljati se ono malo tobožnjeg lažnog užitka koje zovemo seks ili bilo što drugo. Oni kako je strahovito potrebno biti čist, nevin, strahovito dostojanstven. Dakle, naša spolnost je vezana zato stidljivošću, sramežljivošću. Ona je diskretna, ona je intima čovjeka.
Sjetimo se kad smo na plaži, sve drugo možemo skinuti, ali prekrivamo samo spolnost. To ne možemo nikome otkriti. To ostaje ona zadnja tajna koja ostaje naša. To kao da tu zadržavamo svoj identitet, svoje jastvo, svoju osobnost. Kažemo, ne, tu sam ja i to nikome ne smijem razgolititi to. To ne smijem baciti pred druge. O ne, ne bacajte bisere pred svinje. Naša spolnost, dakle, toliko sveta, dragocjena, jedinstvena, zato će Isus normalno reći da se ne može nikada rastavljati brak. I zato će Isus reći da djeci pripada kraljestvo nebesko, da njihovi anđeli se klanjaju Bogu, i da su djeca najdragocijenija bića, i Dostojevski će reći na djeci se duša liječi. To je dakle jedinstveno mjesto u čovjeka. Samo odatle izlazi život svakog čovjeka. I zato je tu potrebna čistoća, skrovitost majke i oca. Jer ako majka i otac razgoličuju, ako oni prljaju i riječima i krivim vicevima i psovkom, djeca se osjećaju da to njih vrijeđa, da to baca se blato i užas na njih, jer oni su odatle izišli. Majka mora biti diskretna. I otac mora biti diskretan, mora strahovito biti nježan i sramežljiv u svojoj spolnosti, kako bi djeca osjećala, aha, iste divne sramežljivosti i očevog dostojanstva sam ja izišao. Tad se djeca osjećaju dostojanstvena. I mi zaboravljamo da upravo teške bolesti suvremenog čovjeka i nemoći da brak bude vjeran i da on bude vjeran svojoj spolnosti upravo leti odatle, što je u svojoj obitelji oca i majke vidio razgoličeno to sveto mjesto. I što vidio da on onda razgoličen i da onda u sebi razgoličio. Onda mu još koje kakve četvrti moduli u odgoju razgoličio još više to njegovo mjesto. Strašno. Pokušajmo samo gledati pa ćete vidjeti, osobito vi Hagio asistenti, koliko u hagioterapiji morate baš to liječiti. I da to nije nešto samo što se tiče grijeha, to je nešto što stvara teške depresije, bolesti, odbačenost i prljavost čovjeka. I zato osobito je važno da nikad ne zaboravimo kako je dragocjeno ako imaš majku i oca koji su tu čisti. Kako je dobro imati ako otac i majka nikad neće govoriti o svojoj spolnosti. Nikad neće dopustiti da krivi zagrlja i krive riječi otkriju djetetu da oni ne poštuju mjesto odakle su njihova djeca izišla. I ako vidi da njihov otac i majka se mole pred Bogom, da duboko poštuju njih djecu, onda će znati da oni poštuju svoju spolnost. Pa ne može žena, ako ljubi svoje dijete, ne može se razgolititi svoju spolnost, svoje grudi i sebe samu. Ne, ona onda ne ljubi svoje dijete. Ona je onda strašno egoistična. I dijete pati pred takve majke. I ne može otac psovati spolne organe i koješta ako imalo ljubi svoje dijete. Ne može. Radi djece mi moramo strahovito čistima, strahovito dostojanstvenima čuvati svoju spolnost. Ona je sveta. Bog je samo u našu spolnost stavio novog čovjeka. Samo u spolnost stavio dijete. Samo iz nje se sve rađa. Zato shvatite da svi ljudi koji su ateistički i negativni, zločesti, uvijek će nastojati da najprije spolnost uništi u tebi. Uništite spolnost u našem hrvatskom narodu, uništili ste cijeli narod. Uništite spolnost i ubili ste vjeru u djece i odraslih ljudi. Samo razarajte spolnost, razgoličujte spolnost, uništit ćete i brakove i obitelji i ljepotu druženja kad se drže za ruke mladići djevojka i ljepotu onoga oca i majke i ljepotu muža i žene kad se gledaju, kad se vjenčaju. Sve ćeš uništiti, onu draž, ljepotu, simpatiju. Sve fascinantno ćeš uništiti. Ona leži u spolnosti. Kad to ne bi tako bilo, ne bi tolike djevojke
odricale se spolnosti i čuvali djevičanstvo. I ne bi toliki svećenici i redovnici odricali se obitelji i braka i čuvali djevičanstvo. Često sam se pitao, pa šta ima u toj spolnosti, da ne bude u crkvi to tako važno, imamo čak redove koji imaju zavjet čistoće, zavjet djevičanstva zapravo, ali i čistoće. Djevičanstvo da neće dakle ulaziti u brak, da će čuvati tu čistoću, da nekako podsjete svijet, pazite, tu je život. I da onda čuvaju čistoću, nevinost, ljepotu toga mjesta. Poštovani slušatelji, moramo se vratiti prvoj ljubavi, moramo se vratiti prvoj mudrosti, moramo se vratiti čovjeku, onom iskonskom, mudrom, dragocjenom. Inače ćemo uništiti sve. Jer majka i otac su mjesta dječje sigurnosti, zaštićenosti, diskrecije, osobnog identiteta. Dijete osjeća da je ljubljeno kad vidi da otac i majka čuvaju svoju čistoću. Čuvaju, dakle, svoju spolnost. Čuvaju svoju sramežljivost. A istovremeno su tako slobodni. Istovremeno tako veliki. Puni radosti, smijeha, posla, uspjeha. To je ono što nam treba. Prema tome, dakle, sjetimo se, ako Biblija govori o tome da je drvo života i drvo spoznaje dobra i zla, bilo jedno drvo. Drvo spoznaje dobra i zla, to je očito savjest, potom je spoznamo dobro i zlo. Ali drvo života je očito spolnost. Čini mi se da je tu zapravo bio istočni prvi grijeh. I zato danas gdje god vrijeđate spolnost, sigurno ćete uništiti čovjeka. I zato danas i ateistička djeca, pa me pitaju toliko puta i nas druge, kako da se oslobode samozadovoljavanja, kako da postanu čisti. O kako čezno. Zatim, jer svako osjeća, kad si ti u svojoj spolnosti, jer često si dostojanstven, onda si ti inteligentan, onda ti imaš vrhunske kreposti i vrhunske kvalitete u sebi. Evo, vratimo se tome iskonu koje nam tako divno otkriva hagioterapija.